Gray i Blackie se igraju. Gray i Blackie su dvije male mace, 3 mjeseca, koje se igraju na Krku u dvorištu. Blackie i Gray. Kako se Gray igra sa mišićima. Vidi je. Gray, prekrasna maca. A Blackie? Vidi Blackie. Gray, Blackie i Gray. Gray i Blackie su brat i sestrica, dvije prekrasne mace na Krku. To su Gray i Blackie. Ovo je Gray, a ovo je Blackie. Vidi. Blackie vreba, priprema, pozor. Ajmo Blackie ide u napad. Ajmo Blackie. Gdje je Gray? Evo Gray se igra sa mišićem. Gray. A Blackie čeka.